I na kraju, htio bi se osvrnuti i na reakcije socijalnih partnera, udruga umirovljenika, s obzirom da ovaj paket od 4,8 milijardi kuna, odnosno vrijednost 2 Pelješka mosta, ima za cilj smanjiti udar na proračune svim kućanstvima, poduzetnicima, a onima koji su najviše ugroženi od siromaštva, to su prvenstveno naši umirovljenici i osobe koje primaju različite socijalne naknade, da se njima putem različitih sustava naknada nadoknadi i to povećanje. Zadovoljstvo je da je paket rađen u partnerstvu sa socijalnim partnerima i udrugama umirovljenika. Upravo na inicijativu udruga umirovljenika bilo je u utorak sazvano Nacionalno vijeće za starije osobe i umirovljenike, gdje je vlada prihvatila njihove prijedloge i u srijedu ugradila u ovaj prijedlog, tako da ukupno će on doticati 721 tisuću umirovljenika koji primaju mirovine manje od 400 tisuća kuna, gdje će naknade biti u razredima od 400 do 1200 kuna. Paralelno s time, isto tako gotovo preko 100 tisuća ljudi različitih korisnika naknada od zajamčene minimalne naknade, koja i naknada raste sa 800 na 1000 kuna, 40 tisuća korisnika osobne invalidnine, korisnika nacionalne mirovine, dakle sve te naknade rastu, plus da im se vaučeri koji oni putem centara za socijalnu skrb dobivaju udvostručuju s 200 na 400 kuna. Ovime je vlada pokazala partnerstvo sa svim dionicima u društvu, pokazala je da ima solidarnost, da pravovremeno može donijeti mjere, isto tako da zna stati u zaštitu onih najranjivijih, socijalno isključenih u društvu, kojima će ovaj udar biti najjači, da njima apsolutno kompenziramo, a svim ostalima građanima i tvrtkama umanjimo trošak ovog udara. Podsjetimo još jedan put, bez ovog paketa rast plina za kućanstva bio bi 80%, rast struje 23%, ovime će rast plina biti ograničen do 20%, struja 9,6%, a za 850 tisuća građana ćemo putem vaučera i dodataka subvencionirati i taj trošak. Hvala.